godina pripremamo više koncerata kroz godinu koji su posvećeni našem, recimo to tako, humanitarnom radu, tako da naša djeca sviraju za djecu oboljelu od malignih bolesti. Više od udruzi Krijesnica ćete pronaći sigurno na njihovim stranicama, a mi ovdje imamo škrabicu u kojoj ste pozvani da onda stavite mali prilog. Uživajte u koncertu, pardon, prije uživite nego što uživate u koncertu. Nema točke 2 i 8. Sad uživajte u koncertu. Thank you.
Thank you.
Thank you.